Dobro vam predvečer je ili možda već i službeno dobra večer, dragi dame i gospodo, i dobrodošli u novo izdanje TV koktela Osječke televizije. Miksali smo mi koktelčić od protekloga tjedna pa sve do ovih trenutaka i nadam se smiksali sadržaj koji će vam biti apsolutno koristan, ali i koji će biti možda onako jedna najava dobre budućnosti kada je prije svega u pitanju naš grad, barem kada je prva tema našeg koktela u pitanju. Neću duljiti jer gosti koje sam osigurao jamče kvalitetne informacije pa ću ih odmah pozdraviti. Sa mnom u društvu, a pričat ćemo o revitalizaciji, restauraciji Osječke tvrđe i to novcima Europske unije, ali i ne samo novcima Europske unije, bit će i ovih domaćih, ne brinite. Sa mnom u društvu prva dama, reći ću to tako, upravnog odjela za projekte i programe Europske unije i gospodarstvo grada Osijeka, gospođa Kornelija Mlinarević. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Dobro večer. I s nama je ravnatelj Agencije za obnovu Osječke tvrđe, gospodin Željko Andraši. Dobro večer. Jesmo dobro? Jesmo, hvala. Odlično. Ima jako puno razloga, gospođo Mlinarević, zadnjih dana za biti dobro kada je vaša djelatnost u pitanju i svi oni rezultati koje dovodi predani rad vaš osobno, ali i svih ljudi koji rade oko vas. Krenut ćemo s nečim što je vrlo aktualno, još onako vruće, a riječ je o integriranim teritorijalnim ulaganjima Osijeka. Dakle, urbana aglomeracija je u jednom smo balonu, recimo to tako, 8 gradova u Hrvatskoj. Mali ispravak, samo 7 gradova. Znači, zapravo zadnjih mjesec dana imamo jako puno razloga za konačno veseliti se. Mm-hmm. Inače, taj proces pripreme projekata traje, jer zapravo nikada ne znate u kojem trenutku će vam nešto biti odobreno ili odbijeno. Tako da smo s nestrpljenjem iščekivali nekoliko velikih vijesti koje su se konačno dogodile. Prekjučer smo bili, gradonačelnik i ja, na službenoj uručivanju odluke o zapravo prolasku urbane aglomeracije Osijek sa ostalih 6 velikih gradova u Hrvatskoj i što nam automatski otvara mogućnost korištenja velike svote novca. Naime, riječ je od 345 miliona eura na razini Hrvatske, odnosno o jednoj, ministarstvo to naziva, indikativnom iznosu od 44 miliona eura za urbanu aglomeraciju Osijek. Sve su to zapravo vrtoglave brojke kojih mi ovako, vjerujem, teško možemo i biti svjesni kad ih izgovorite, ali jako, jako dobro to sve zvuči. Čestitamo na ovom postignuću. A ono što je zapravo i povod vašeg gostovanja u našoj emisiji je, kao što sam rekao, revitalizacija, restauracija i rekonstrukcija kulturnih dobara Osječke povijesne jezgre tvrđe. To je naime projekt koji je zapravo vrijedan oko 4, skoro 5 milijuna kuna, je li tako? Jedan toliko. Znači, riječ je o natječaju koji je išao u studenom prošle godine, gdje smo mi u veljači ove godine predali projekt, zapravo dva projekta za koje očekujemo pozitivan odgovor, odnosno i odluke i ugovore još ovaj mjesec. Prvo, riječ je o pripremi programa obnove i upravljanja kulturnim dobrima Osječke tvrđe u vrijednosti gotovo 5 milijuna kuna. Riječ je zapravo o projektnoj dokumentaciji koja je iznimno skupa jer je riječ o pojedinačno zaštićenim kulturnim dobrima u obuhvatu tvrđe. A drugi je projekt zapravo financijski puno značajniji i nama jako zapravo i psihološki značajan jer je riječ konačno o početku rekonstrukcija Osječke tvrđe sa njezine južne strane, ili tako. Znači, riječ je o edukativnom i informativnom turističkom centru mladih Stara pekara s trgom Vatroslava Lisinskog, sjeverne strane. Zaista, to sve zvuči jako, jako dobro. Partneri u ovim projektima grada Osijeka su Europska unija i dakako Agencija za obnovu Osječke tvrđe. Gospodine Andraši, što vama znače ovi projekti? Ovi projekti nam znače puno. Ovo što je Kornelija rekla, gledajte, to je konačno da idemo u realizaciju tih projekata. Jer mi smo još počeli u stvari
2014. godine na realizaciji tih projekata u smislu izradi projektne dokumentacije, znači pripremi tih projekata, donijeli smo i strategiju razvoja i obnove Osječke tvrđe u periodu od 2014. do 2020. godine i na temelju te strategije išli smo u izradu projektne dokumentacije. Znači, 2014. godine izradili smo projektnu dokumentaciju za Trg Vatroslava Lisinskog i izradili smo i projektnu dokumentaciju za izradu kompletne obnovu, u stvari kompletne infrastrukture u tvrđi. To je sad, to će biti jedan dalji projekt koji ćemo isto raditi u ovome projektu, ovaj ITU projektu. Tako da agencija je radila taj pripremni dio, međutim ovo je sada dakako najvažniji dio kada se kreće u realizaciju toga. Što se zapravo, gospođo Mlinarević, obuhvaća ova obnova objekata kulturnih dobara? Znači, u ovom prvom projektu gdje sam govorila o projektiranju, riječ je o 5 velikih objekata na području tvrđe koji su u vlasništvu grada Osijeka. Riječ je o Krunskoj utvrdi koja je s druge strane obale. Riječ je o Honverku koji je u obuhvatu tvrđe, ali kod GPP-a, tako ga ljudi poznaju, Bezendorfevo, Donja oružarnica ili popularno nazvano Vega i Osmi Bastion. Znači, opet velikih vrijednih objekata u kojemu će jednog dana biti miks potpuno drugačijih sadržaja. Neki od njih danas niti nemaju sadržaje, neki od tih objekata su vrlo zapuštenom izdanju. Imamo li ideju zapravo koji bi sadržaj imao? Tako, ima, svakako postoji ideja o namjeni. Međutim, kao što sam rekla, prvi nulti uvjet za prijavu tih projekata je zapravo ishodovanje cjelokupne projektne dokumentacije. Kad govorimo o namjeni, riječ je o nizu sadržaja, od smještenih kapaciteta, od ugostiteljstva, od kulturnih djelatnosti, od muzejske, galerijske djelatnosti. Naravno, ovdje imamo i puno ideja vezano za obrtništvo, za trgovinu. Znači, ti objekti će definitivno nakon projektiranja i nakon prijave svakog pojedinačnog projekta početi živjeti svoj novi život. 85% sredstava dolazi iz europskih fondova, 15% pokriva Agencija za obnovu Osječke tvrđe, a ostatak? Zapravo 15% je sufinanciranje grada, ali je riječ o projektu koji je prijavio grad, tako je, to je bio uvjet natječaja da jedinica lokalne samouprave prijavitelj. Međutim, uvijek kad imate projektne partnere, onda u dijelu svojih aktivnosti je uobičajeno da svatko tih svojih 15% sufinancira. Znači, ovo je uobičajeni projekt sa tih 15% sufinanciranja u Hrvatskoj. Ono što nas sve zanima, koji su rokovi? Rokovi su, pa budući da mi očekujemo... Bez osjećaja pritiska, molim vas. Zapravo, ukoliko se dogodi to čemu se nadamo, to je donošenje, potpisivanje odluke, ugovora u nekoj skoroj budućnosti, recimo u narednih mjeseci ili dva, sa početkom projekta mi možemo računati definitivno najkasnije s početkom godine. Što je jako, jako dobra vijest. Ono što sam zapravo planirala reći nakon ovih 5 projektiranja, mi zapravo onaj taj veliki infrastrukturni projekt, projekt Stare pekare sa Trgom Vatroslava Lisinskog, obuhvaća rekonstrukciju same te Austro-Ugarske Stare pekare u jedan smješteno ugostiteljski, kulturno, turistički, edukativni, informativni objekt i jednu uređenu javnu površinu, multifunkcionalni, jednu uređenu javnu površinu, to je naime sad ona zemljana površina između rektorata i iste te zgrade Stare pekare u kojoj je na drugom kraju i klasična gimnazija, koja će biti uređena javna površina sa javnom pozornicom, znači jedan potpuno novi prostor za susrete, za manifestacije, za sve što će se željeti raditi na tom prostoru. Sjajno. Pazite, poštovane gledateljice i gledatelji, govorimo trenutno samo o dva projekta, a toliko novosti smo čuli, planova sigurno ima još, o tome ćemo nešto malo kasnije. Gospodine Andraši, tvrđa zapravo kao povijesna jezgra našeg grada živnula je i obnovom vodenih vrata i nekim drugim infrastrukturnim zahvatima. Ovo će još više prisnažiti turistički potencijal. Pa naravno da će još više posnažiti turistički potencijal. Mislim, vodena vrata su bile u stvari jedan inicijator, jedan početak u stvari obnove, koji je, kada bi gledali sa neke
financijske strane gotovo bi rekao čovjek zanemarivo odnose na ovo sa što je govorila Kornelija. Međutim, vodena vrata su jedan inicijalni početak obnove tvrđe u ovom smjeru u kojem sad cijela tvrđa će ići, a to je znači obnova kulturnih sadržaja i promoviranje jednog kulturnog turizma u stvari. Znači, podloga je kultura, na kulturu vežemo turizam, a na te osnovne dvije grane vežemo praktički sve ostale. I to je ono što tvrđi treba dati jedan u budućnosti, jedan novi život, i da tvrđa u stvari bude kao jedna cjelina, jedan dio grada u kojem mi želimo i dalje da bude, znači, multifunkcionalno sadržaj, da tu bude kao što je nekada bilo u tvrđi. Gledajte, tvrđa je bio vojni grad, ali u tvrđi uvijek bilo u stvari i drugi sadržaj. Znači, u tvrđi je bilo i stanovanje, u tvrđi je bilo i školstvo, u tvrđi su bile i vjerske zajednice, u tvrđi su bili na kraju krajeva i obrtnici koji su opsluživali tu vojsku. U tvrđi je, znači, bujao jedan život koji mi i dalje želimo da ostane u tvrđi. Znači, da ne pretvorimo tvrđu samo u jednu funkciju, znači, bez obzira da li to i kultura ili nešto, znači, multifunkcionalni sadržaj, da tvrđa živi jednim svojim životom kojim je i nekada živjela, samo naravno sada pod jednim novim uvjetima i pod novim jednim okriljem koji bi trebali ovi projekti o kojima je Kornelija govorila i koje još pripremamo u daljoj budućnosti, znači, da u nekoj svojoj kompletnosti omoguće u stvari sve to o čemu mi sad pričamo. To je zapravo jedan lanac čitav tih projekata. Do sada, ako smijem tako reći, živjela je malo kulturna scena tvrđe, malo ova gradska, jer je tu gradska uprava, a najviše, rekli bismo, noćni život vikendom. To je bilo to nešto gdje smo zapravo u tvrđu gledali, ali evo, sad je ovo mogućnost za jedan drugi pogled u novo zrcalo, i tome se zapravo jako veselimo. Prije sat vremena otprilike stigla je informacija koja kaže da prema podacima Ministarstva financija Hrvatska je u prvih 10 mjeseci ove godine privukla 6 milijardi i 286 milijuna kuna iz EU fondova i tako ostvarila najveći uspjeh od kada ima pristup tim istim fondovima. Zapravo ministar Tolušić, ministar regionalnog razvoja i EU fondova u odlasku, a najvjerojatnije i u ostanku na toj funkciji, vrlo često dolazi u naš grad. Vjerujem da ste zadovoljni suradnjom. Kako smo zadovoljni suradnjom s ministarstvom, ne samo zbog svih ovih dobrih vijesti, nego definitivno imamo partnere s kojima svaki dan razgovaramo o projektima, o planovima, i zato već sada vrlo dobro znamo kako stojimo i sa prijavom budućih projekata. Da li možemo nešto, što se smije, što se ne smije, pod kojim uvjetima, kada se mogu očekivati ponovo neki novi natječaj itd. Hajdemo pogledati malo u budućnost, što se sprema. Pa ono što svakako i sada prvo pripremamo s našim prvim partnerom, Agencijom za obnovu Osječke tvrđe, je zapravo prijava projekta infrastrukture tvrđe. To je projekt koji je, ja bih rekla, vjerojatno uvjerljivo najznačajniji od svega ovoga o čemu govorimo, jer je on preduvjet za rekonstrukciju mnogih građevina u tvrđi i za ozbiljne zahvate i za zapravo stvaranje uvjeta za taj novi život tvrđe. Riječ je o podzemlju tvrđe. Mi nećemo reći da je to samo komunalna infrastruktura, to je puno više od toga. I to je projekt koji planiramo, ukoliko sve bude išlo nekom zadanom dinamikom, već sa početkom iduće godine. Drugi projekt koji nam je jako važan, ne samo za grad Osijek, mislim, to je regionalni projekt, jer je riječ o lokaciji koja je u obuhvatu tvrđe, međutim, na riječ je o državnoj cesti, o prelasku prema Baranji. Kod GPP-a, onaj zapravo prostor koji je isto, na kojem se ne događa ništa osim povremenog parkiranja, gdje želimo raditi centar za posjetitelje u dijelu građevina koje su pod zaštitom, gdje želimo raditi zapravo bazične sadržaje za turiste kakve mi u Osijeku nemamo. Tako. Trenutno je situacija, evo, nešto sa e-vizitorom, mi konačno znamo tko su ljudi, koliko ih točno dolazi, zato što ih e-vizitor registrira preko sustava turističkih zajednica. Međutim, ovo bi bio punkt gdje bi se konačno moglo direktno komunicirati s turistima, identificirati im, dati im osnovne informacije o gradu, o regiji,
pružiti im osnovne usluge, znači gdje je bila i turističke agencije, turistička zajednica, predstavljanje i zračne luke i Kopačkog rita, drugih atrakcija, znamenitosti grada i regije, ciklo odmorište, jer je velik dio naših turista su cikloturisti. Sjajno. Usluge za njih. I za neke druge trgovina, vrste kotača isto. Tako možda. Je. Za, i naravno planirani parking, jer je taj, to parkiralište je uvjet određene, da tako kažemo, budućnosti prometa u tvrđi, koju želimo zaista racionalizirati i urediti na jedan drugi način. Koliko zapravo ta spoznaja da se radi o dijelu grada koji je povijesna jezgra, koji je stari, koliko to možda sputava u nekim namjerama da se nešto napravi? Pa gledajte, sputava u namjerama zato što su puno više uvjeta je da bi vi nešto radili u povijesnoj jezgri nego da radite u nekom drugom dijelu grada. Međutim, i tvrđu treba gledati kao jedan dio grada koji ima neke svoje određene specifičnosti. U okviru tih specifičnosti treba raditi, znači, svu dokumentaciju koja se radi. I to je jedini preduvjet u stvari da se mogu ostvariti onda svi ovi projekti, da se može sve ovo raditi o čemu je sada Kornelija u stvari govorila. Mi smo krenuli, ja sam rekao, upravo sa tom namjerom da pripremimo u stvari tu određenu dokumentaciju, da možemo krenuti u tom smjeru. Jedan od tih projekata je i ovo o čem je Kornelija govorila, to je taj projekt infrastrukture, da bi se bilo šta moglo dešavati, obnavljati u tvrđi, mi moramo riješiti problem infrastrukture. Znači, da bi mogli raditi... To je preduvjet za sve ostalo. Upravo to. Znači, to je ono nešto, ajmo reći što kažu, to je nulti projekt na kojem će se u stvari bazirati svi ostali. I nekako logično vezati. Logično vezati upravo. I onda ćemo zapravo dobiti pravu ljepoticu ili, ako se smijem poslužiti onim nadimkom, nogometnog karaktera, staru damu. A dobro, staru damu, ja bih se složio s vama i pravu ljepoticu i to bi se isto složio. Iako tvrđa je suštinski, ovako je prava ljepotica, ali trebaju malo još ušminkati, dotjerati u stvari. Trebaju osvježiti malo, i onda će s tim novim sadržajima zapravo dobiti još više na ljepoti i na prepoznatljivosti prije svega gostiju našeg grada. Jer mi ipak negdje, barem u dubini svoga srca i mozga, znamo što imamo ovdje, samo moramo si to još malo osvijestiti, neki od nas, vjerojatno. Osim ovih projekata koje radite s gradom Osijekom, nije da ih treba još, ali ima li ih još? Ima još, gledajte, mi radimo u stvari dokumentaciju, nekako bih rekao, na tri koloseka. U stvari radimo prvenstveno i na nekim pripremnim radovima. Recimo sad netko ako je i ovoga ljeta išao u tvrđu i okolo tvrđa, radili smo arheološke istraživanja na poziciji carskih vrata. Znači to su ova istočna vrata u tvrđi. Da bi utvrdili točno poziciju tih vrata, da bi utvrdili točno ostatke tih vrata i da bi mogli na temelju toga raditi projektnu dokumentaciju i na temelju koje bi kasnije naravno osigurali sredstva i izvodili same radove. Mi se spremamo i ove godine smo se prijavili na natječaj od Ministarstva kulture za određene projekte, jer Ministarstvo kulture svake godine omogućava da se povuku određena sredstva. Red veličine je to recimo jedno 500.000 kuna godišnje za projektnu dokumentaciju i ove istražne radove, pa ćemo raditi i određene konzervatorske studije koje će nam omogućiti da isto na temelju njih radimo projektnu dokumentaciju. Radit ćemo arheologiju na godinu kod starih srednjovjekovnih vrata, to je jugoistočni ugao, tamo se pretpostavlja da su bila najstarije u stvari vrata, ulaz u tvrđu još u srednjem vijeku. Radit ćemo određene konzervatorske studije koje će nam omogućiti kasniju razradu projektne dokumentacije, koje će omogućiti u konačnici i razradu ovih projekata u kojima je Kornelija govorila. To su znači konzervatorska studija recimo za Osmi bastion, konzervatorska studija za Vozendorferovu, konzervatorske ove te studije ćemo raditi. I naravno nastavljamo ovo što ste sami spomenuli sa projektom vodenih vrata, jer ovo što je uređeno to je samo jedan dio, to je centralni dio vodenih vrata.
prostor vodenih vrata koji je obuhvaćen je projektom je znači od vodotornja, znači od prostora bastiona vodotornja skroz do ovog kolnog mosta u potezu između bastiona, u potezu između bastiona i same promenade. Znači to je ona zelena površina koju definitivno treba urediti, ali nije samo u pitanju uređenje te zelene površine. Znamo da je sad tamo naravno prošle godine prošao i ovaj severni kolektor. Znači ona je sada na neki način završeno i možemo nastaviti raditi na njoj. Mi ćemo čak ovih dana nastaviti te radove. Osim toga, tim projektom predviđeno je spuštanje te zelene površine nekih cirka 70 cm do 100 cm, znači negdje oko 1 metar, jer ta cijela površina u stvari je nasipana kada su se rušili bastioni. Tako da vi sada i ove bastione koji su nam ostali, znači ove sjeverne bastione prema Dravi, vi u stvari njih ne sagledavate u njihovoj pravoj dimenziji, jer oni su sada zatrpani s tih jedan metar, recimo šute. Osim toga i imamo problema u tim bastionima i sad kad i napravimo ovu rekonstrukciju i sanaciju, kažem o kojem je govorila Kornelija, imamo problem ove vode u tim zidovima i svega skupa, to se zadržava jer ta zemlja je doslovce naslonjena na te bastione u visinu tih jedan metar i onda na kraju kraja kad to sve budemo uredili, te bastione ćemo i osvjetliti u okviru projektne dokumentacije osvjetljenje, tako da će cijeli potez od vodotornja do Dravskog mosta biti u stvari osvjetljen kao što su osvjetljena sad i vodena vrata. Sve će zapravo blještati i mi ćemo svi uživati. Meni se jako sviđa, poštovane dame i gospodo, sve ovo što sam čuo. Nadam se da ima dobar zapravo temelj i kod vas ove informacije koje ste čuli, a jako mi se sviđa i ovaj suradnički brak između grada Osijeka, vašeg odjela i Agencije za obnovu Osječke tvrđe, s novim informacijama kvalitetnim i konkretnim, što je vrlo važno za nas, ali i naše gledatelje, doći ćete nam, siguran sam, vrlo, vrlo skoro ponovno. Hvala vam najljepše na gostovanju i krenite ka svojim ka ciljevima onako baš kako ste zamislili, a poznavajući i radnu i osobnu energiju, siguran sam da će to biti na dobrobit svih nas. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, to je bila naša prva tema, a druga nas vodi u literaturu. Druga nas vodi, dakle, uz knjigu i to uz knjigu Lagano. U danu i tjednu kada je glazbenik Bob Dylan dobio Nobelovu nagradu za književnost, moji dragi kolega Toni Bukić i ja družili smo se s kandidatom za Nobelovu nagradu za mir iz 2004. godine. To je banjalučki biskup Franjo Komarica koji je u Osijeku predstavio svoju knjigu Skidanje maski. Biskupe Komarica, dobrodošli u program Osječke televizije. Hvala vam od srca, uvijek je drago doći u Osijek. A evo, izuzetna mi čast da budem evo, vaš gost na Osječkoj televiziji. U našem TV koktelu danas ćemo progovoriti o vašoj knjizi koja dolazi pred osječku publiku. Knjiga Skidanje maski, ljubav, sila, domišljatost. Zapravo, ova tri pojma omeđuju te maske, recimo to tako. Tko skida maske i zašto? Pa zapravo, sadržaj knjige je jedan dugi intervju kojega je jedan vaš kolega, jedan njemački novinar, napravio sa mnom nakon što je više puta dolazio meni u pohode, odnosno na područje moje biskupije, pa smo obilazili sela opustošena i sirotinju koja je ostala tamo, uglavnom starije ljude, starce, bilo nešto djece sirotinske, i onda je on slušao i njihove priče, slušao je i još kako sam ja tumačio, zašto, kako se ljudi ne vraćaju, kako se to dogodilo gdje nije bilo rata, i onda on
se malo počeo zanimati da ja vidim šta se to krije zapravo. Ovo su vanjski znaci nečega, ali koji za toga stoji, kako je došlo do rata, zašto je došlo rat rata, zašto su ovakve posljedice, zašto se ovo 15, 17 godina i 18 godina nakon rata ovdje ne popravlja ništa. Bili su ratovi na drugim mjestima, pa bilo je rati veliki u Europi, pa nakon 17 ili 20 godina drugačije stanje bilo u Europi nego sada ovdje u maloj jednoj zemljici Bosni i Hercegovini. To je njega kao jednog dobro afirmiranog novinara u Velikoj Njemačkoj zagolicalo i oni svojim profesionalnom znatiželjom želio, kako se kaže, ući pod kožu te problematike. Dakle, on je želio skinuti maske te koje su se nametnule javnosti i Njemačkoj i zapadnoevropskoj kad je u pitanju narav izvođište rata, narav rata i posljedice rata u našoj evo, domovini Bosni i Hercegovini, odnosno na području i Hrvatske, odnosno bivše Jugoslavije. I onda je ustanovio da je to bio zastupnički rat, da su se velike sile zapravo tukle preko naše leđa, da smo mi bili izabrani kao poligon za odmjeravanje njihovih mišica i da su nam srušili ne samo mnoge živote, nego mnoge međusobne naše veze, prijateljske, susjedske, rodbinske, i da su nam satrli našu domovinu i ostali u ruševinama, čudnovatim svojim nekim zakonima koji su donijeli, koji preko skrojili su kapu za bezmjere naše glave i rekli morate tu kapu nositi, neki lonac su nam nabili što nam glava puca, što glava ne može normalno ni misliti ni raditi ništa, to nije ništa briga. Oni žele imati kontrolirani kaos u ovoj zemlji, a ne pravnu državu, što je nedopustivo, što nigdje nema u Europi. Kako znate, Bosna i Hercegovina je međunarodni semiprotektorat, poluprotektorat, dakle oni koji su šefovi, oni imaju sva prava, ali nemaju nikakve dužnosti. I mi smo u jednom, kako rekao, kaosu tamo, velike nepravde, zapravo robovi smo zakona jačega. Bez obzira na sve te okolnosti, vi ipak, kroz knjigu je vidljivo, vjerujete u mirnu budućnost entiteta u kojem stolujete od, ako se ne varam, 1989. godine. Da, ja sam banjoluški biskup od 89. godine, prije toga sam bio 3 godine pomoćnik u prečasniku. Tamo biskup, rođeni sam Banjalučanin i dakle, smatram se zaduženim za svoj rodni grad, gdje su moji preci kroz najmanje 300 godina, znam ko je koga rodio kroz 300 godina i ako sam radostan što svako ko dođe u Banjalugu pa želi pomoći tome gradu, onda smatram se ja dodatno zaduženim da pomognem svakom tamo čovjeku Banjalučaninu da živi životom dostojnim čovjeka i vidim da nema u Banjaluci Banjalučana. Banjalučani su bez ikakve potrebe, hirom, moćniji, bezočniji, protjerani i ne dozvoljava im se, pogotovo katolicima se ne dozvoljava povratak u njihov rodni kraj. I u Banjaluku i u Banjalučku čitavu regiju, pa nažalost evo i Posavinu, u polovici zapravo zemlje Bosne i Hercegovine, međunarodno priznate države, fali jedan konstitutivni narod, najstariji narod, to je hrvatski narod i s tim narodom Katolička crkva. Mi se pitamo zašto to, šta su to krivi? Svi smo mi griješnici bili i dakle, i Hrvati i katolike mogu učiniti grijehe i pogreške, kao i Srbini, pravoslavac i muslimani, svi su, dakle, a dok druge se, što su učinili zločine, nagrađuje za to, nas se kazno. Mi tvrdimo u Banja Luci da nismo se ugriješili, ne našom zaslugom, nego Bog je držao svoju ruku da nismo učinili nikakvo zlo našim susjedima, ali smo radi toga kažnjeni. Od strane, oni koji za sebe tvrdi da su veliki humanisti, da su veliki visoko civilizirani ljudi, da su učitelji nama u demokraciju, civilizaciju, svemu, evo, ne možemo vidjeti da je to hipokrizija velika, da je to dvoličnost i zato moramo tu masku laži, nepoštenja, nehumanosti skinuti i reći car je gol. Ne valja, niste ljudi. Nije problem kud ide i Bosna i Hercegovina, kud ide i Banjalučka regija i kakva je njezina budućnost, kakva je budućnost Europe, a tu mene zabrinjava. Jer Bosna je sadašnja situacija Bosne je produkt međunarodnih odnosa velikih sila i Europa je za mene vrlo upitna. Ja sam zabrinut za budućnost Europe.
Kolega novinar koji je s vama radio intervju iz kog je nastala zapravo ova knjiga, rekao je vrlo otvoreno i napisao da ste vi zapravo neustrašivi biskup. A šta znači biti neustrašiv? Onaj koji se straši mora znati najprije ko je on i koga se to straši i čega se straši. Strašiti se od istine, to ne smije nijedan, pogotovo i one koji drži do sebe kao kršćanin. Kršćanin dobro zna da je stvorio Bog, koji je sama ljubav, da Bog njega podržava na njegovom putu, da ga on želi upotrebiti, da bude njegov predstavnik, dakle da bude branitelj i promotor njegove istine, objavljene istine i o Bogu, ko je Bog, a ko je čovjek. I mi tvrdimo da znademo kakvu vrijednost ima čovjek u Božjim očima. Ako se vi nalazite u službi toga Boga, odnosno u službi te Božje istine, onda ste vi neustrašivi, samim po sebi. Kršćanin ne može ne biti neustrašiv. On se mora samo bojati đavla, odnosno da ga ne zavede đavao na grijeh. I bojati se onoga što nije u očima Božim ispravno. Da to ne čini. Znači da se bojati, nego uz Bože pomozi mi da to ja ne činim. Dakle, znam da je to zlo, prema tome da me to zlo može učiniti neprepoznatljivim kao tvoja slika. Mi smo svjedoci da smo mi kao kršćani stvoreni na sliku Božju, a ta slika u mnogim od nas, odnosno našim bližnjima, je to ne toliko uprljena, toliko zamazana, da je neprepoznatljiva. I moram vas pitati za kraj razgovora, budući da ova emisija osim o knjigama govori i o drugim sferama kulture, a malo ćemo aktualizirati, dakle, festival MES u Sarajevu i buka oko predstave Olivera Frljića, Vaši i naši zločini. Moram priznati da sam premalo upoznat, o tome sam bio sada odsutan, bio sam izvan kuće, bio sam u Austriji, Švicarskoj i Luksemburgu. Ja sam samo malo usputno slušao da je bila neka buka u Beču, odnosno i u Poljskoj, da Poljaci nisu dozvolili da se to kod njih prikazuje. I ja bih rekao ovako, u principu najprije čovjek treba najprije nešto pogleda pa da vidi što je to, kako to, ali onaj koji nešto priprema, on mora dobro znati za koga to priprema, jer nije svako umjetnik. Onako umjetnik kao oni umjetnika koji kažu mi smo jedini umjetnici, drugi ne znaju, ne razumiju to. Pa za koga ja prihvaćam? Ja onda sam jedan mali uski krug mojih somišljenika to pripremam. A ne za širu publiku koja to može krivo shvatiti, koja je opravdano može negodovati. Šta sam ja onda postigao? Želim ja prkositi sa svojim nekim ekskluzivizmom. Mi to vidimo evo i ovdje, na ovom nesretnom, vrlo dramatičnom drugom području, gdje se uništava čovjeka, jer ja kažem, ti za mene nisi čovjek. Ja tebe ne vrednujem kao čovjeka. Tako su meni rekli, biskupe, vi ste kamenje na našem putu. Vi mana smijetate pod nogama. E ako se tako, onda nadobudni jedan umjetnik postavi da je on ekskluzivni posjednik istine i da ti znao, ne znao moje misli, moje htjenje i ti ne razumiješ šta ja hoću kazati. Ako neko zadire pogotovo u sfere drugi ljudi kojima su neke stvari, neki pojmovi, neke istine, koja kaže svetinja, dakle nešto drago, sveto, onda se griješi ono istinu. Meni je, konkretno ili vama, i svakom drugom, majka ili otac su, znači, svetinja, nego osobe koje zaslužuju puno poštovanja. Ako vi mene psujete majku, ako vi me pogrđujete majku ili oca, onda moram vam reći, nije čovječe to vaše prijateljstvo, to je neprijateljstvo. Vi ponižavate mene, ponižavajući moju majku, moga oca. Tako, isto tako, koliko god vi bili elokventni, koliko god vi bili glasni, imate, želite upotrebiti svoj glas, vrlo jak, da vam opsujete, i koliko bi bili spretni, pa stalno izmišljate psovke nove za moju majku, moga oca, ja ću reći, ne valja to, čovječe, nije doslovno vas, a kao molim mene, vi mene duboko vrijeđate kao čovjeka, kao osobu koju ja, tako onda pogotovo ako se radi o, evo, kažem, o nečim, o istinama vjere, bilo kršćanina, bržno muslimana, bilo koga, morali bismo imati puno više obzira prema onima, evo,
kojima je to svetinja. Ako nije za mene svetinja, ne znači da za druge nije svetinja. Ja sam koliko sam malo, ali nisam čuo, ne znam šta je ovo, šta je bilo sa Sarajevom i kako je tamo, šta je se dogodilo. Prema tome ne mogu komentirati sadašnju situaciju, ali ja vjerujem ako daleko, ja bih rekao, iz balansiranije i sređenije sredine, poput Poljske, poput Beča, ako tamo oni nisu prihvatili, i to kritičari ozbiljni, nisu prihvatili tu priču koja se prikazivala kao za sve dobronamjernu, onda u našoj razbucanoj sredini, nesređenoj sredini bosanskoj, veliku odgovornost nose oni koji su tu predstavu naručili. Jer oni su morali znati da Bosna i Hercegovina je u mnogo čemu inače rovita sredina i da samo treba malo, ima puno otvorenih rana i ne treba ekser da se zasluže da boli rana, nego samo jedna travka u otvorenu ranu već boli. I zato mislim da je vrlo neodgovorno bilo takvu jednu suspektnu priču gurnuti u ovaj naš jad aktualni koji nam je mnogostruko jadan i težak. Dok se mi trudimo da zaliječujemo rane konstruktivnim nekim potezima, dođe ovako neko sa strane, nedobronamjeran i onda u ime tobože neke slobode u izražavanju umjetnosti nama proda o nešto što mi ne možemo pokuvati. Biskupe Komarica, hvala vam lijepo na vremenu odvojenom za gledatelja Osječke televizije. Hvala vama velika i želim vama i svima koji nas gledaju od srca puno usklađenosti sa samim sobom i sa svojim najbližim ambijentom. Bio je razgovor s banjalučkim biskupom Franjom Komaricom za njegova posjeta Osijeku, a mi ćemo sada najaviti nešto što će vladati našim gradom kada je njegova kulturna pozornica u pitanju sutra i preko sutra, dakle u petak i subotu, 16. Performance Art Festival. Ja u svom društvu srdačno pozdravljam kustosicu istog festivala koja nam stiže s iste funkcije u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu, gospođu Radmilu Ivu Janković. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Dobro večer. I dobrodošlica našem gostu na ovom festivalu, poznatom umjetniku Siniši Labroviću. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Kako ste? Pa evo, uživamo u prekrasnom Osijeku koji je doista čaroban, evo moram reći. Izvrsno. Vi ste odlučili na temu politička tijela kao kustosica ovog festivala dovesti nam zaista zvučna imena ove vrste umjetnosti. Tko nam sve dolazi? Pa ovako, kad su me organizatori pozvali na osmišljavanje ovogodišnjeg SARS festivala, nekako sam razmišljala i jednostavno prva ideja mi je bila, prva snažna impresija su ono što na neki način i obilježilo našu scenu u zadnjih 20 godina, bili su performansi Slavena Tolja, koji nažalost, moram reći, nam se nije mogao pridružiti zbog bolesti. No, tu su drugi naši važni performeri na hrvatskoj sceni, naš Siniša Labrović, Osječanin Marko Marković, a pozvala sam i još tri umjetnice iz daleke Južne Amerike, budući da je ova tema političkih tijela jednako aktualna, možda čak i aktualnija upravo u Južnoj Americi. Performerice koje su doista, spadaju u red danas najeksponiranijih, najpopularnijih na svjetskoj sceni, ne samo na južnoameričkoj. Zapravo su možda čak i popularnije i u Europi i u SAD-u. To su Maria Jose Ariona, ona nam dolazi iz Bogote, Maria Adela Diaz, ona nam dolazi iz Guatemala, i Teresa Marjoles, koja je umjetnica iz Meksika. Nažalost, ona nam je poslala svoj rad, kojeg ćemo vidjeti, performans na videu. Nažalost, ona je trenutno na jednom drugom kraju Južne Amerike, trebala je doputovati u Beč, pa međutim, evo, ipak smo, njezin rad smo ipak... Performeri su vrlo aktivni i teško uhvatljivi. Da, i vrlo aktivni u svim smislovima, i kao umjetnici, kao i aktivisti, i tako. Ono što je
ljubiteljima ove vrste umjetnosti sigurno jako bitno je da ste vi uspjeli uhvatiti Sinišu Labravića da nam stigne u Osijek, pa dobrodošli još jedan put. Gospodine Labraviću, vaš performans koji će biti izveden sutra u 22 sata i 30 minuta u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku prikazuje umjetnika u jednom posvemašnjem ravnodušju. Ja bih rekao, mi ćemo nekako modificirati malo naziv vašeg performansa da. Za ovu prigodu. Da, naime, radi se o performansu iz jedne serije koju sam ja, dakle u toj seriji sam realizirao. Fraze. Da, iz serije Fraze, točno. I znači, uzimam neku frazu, vrlo često one imaju bogata metaforička značenja, a u stvari kad se ta značenja prevode imaju neka jel, sasvim druga. I onda u tom nekom razmaku između ovog doslovnog značenja i metaforičkog značenja ja nastojim smjestiti dakle neku radnju, gestu i slično. Mm-hmm. E, tako znači i sutra u stvari dakle jednu frazu koja znači, kao što ste rekli, posvemašnje ravnodušje, a ovaj govori o tome da nas boli neki dio tijela za nešto što se događa ili za nešto. Ovaj ću evo staviti, dakle pokušat ću eventualno preokrenuti, znači možda u neko drugo značenje koje nije samo ravnodušje. Ovo je zapravo nastavak, kao što smo rekli, projekta Fraze. Prije ovog performansa, tu su bili performansi Umjetnik se provodi kao bos po trnju, Liže pete publici, Pliva na suhom, Jede travu, Jeftino prodaje svoju kožu, kao da nastavljate da. Zapravo te rečenice. Pošto kože, Siniša? E, koža je još uvijek na prodaj. Taj rad je svoje vrijeme imao je određenu cijenu, ali evo poslije toga, znači kako nije prodaja uspjela, još uvijek je u vlasništvu autora. Je li jeftinije ili skuplja ako u svoj rad stavite trunku ili dvije ironije više? Ja se nadam da je skuplja, recimo, ali da li je vrijednija, to je neka druga, vjerojatno neka druga stvar. Zavisi, recimo, od gledatelja, zavisi možda, kao i svaki rad, možda od nekog, ne znam, opusa i slično. Ali ironija svakako dobro dođe. Po brojnim festivalima i brojnim gradovima i u Hrvatskoj i u Europi, ali i u svijetu nastupali ste sa svojim performansima. Koliko je bitno prilagoditi performans mentalitetu i očekivanjima publike? Pa svakako, ja mislim da je performans baš jedna od, možda kao i druge vrste umjetnosti, ja ne znam sad omjere, ali vrlo je važno ne samo dakle prilagoditi nekoj drugoj kulturnoj sredini i njenim očekivanjima, kontekstu i značenjima, što jest važno, dakle, nego čak nekada i mjesto izvedbe ili vrijeme izvedbe znači jako puno. Jel? Znači, zato što je to živa umjetnost koja se evo događa, dakle, tu, tada i samo taj trenutak. U tom smislu jest vrlo važno računati na različite kontekste. A onda, dakle, fraze, ako se radi eventualno o frazama, tek su one vrlo škakljiv dakle, materijal za izvedbu, jer u nekim drugim kontekstima ta fraza ne mora značiti ništa. Ja? Vidjet ćemo kako funkcionira u Muzeju likovnih umjetnosti u petak u 22:30 kada je vrijeme i mjesto u pitanju. Gospođa Janković, politička tijela, je li to koincidira zapravo sa aktualnim vremenom političkog trenutka u našoj zemlji, ili ste možda već i prije svih ovih zbivanja zamislili da biste se bavili ovom temom? Pa ta tema je nekako jako jaka posljednje godine. Ono što me povuklo je činjenica da kad se performans pojavio kao medij krajem 60. godina, upravo su bila u igri ta politička tijela. Tijela umjetnika kao mediji neposluha i otpora. I vrlo interesantno, kad sam radila neko malo istraživanje, kad sam došla do te teme, naime, koja me privukla da se s njom želim pozabaviti, malo sam istraživala kako stoje druge sredine, Italija, Austrija, ove naše bliske, recimo, pa i Mađarska. I primijetila sam u odnosu, recimo, na našu sredinu, da nema tako puno takve vrste performansa. I to me nagnalo da idem dalje, da tražim. I onda sam u jednom trenutku shvatila da ta tema koja je kod nas prilično aktualna,
od prvih ratnih performansa, spomenula sam već Slavena Tolja, mm-hmm. gdje on korotni gumb u onom jeku bombardiranja Dubrovnika stavlja, zašiva u golo tijelo, pa dalje i poratnih i tako dalje, izražavanje tog jednog bunta baš kroz tijelo gdje se susreću te silnice društvene i političke mm-hmm. u samoj osobi umjetnika. Shvatila sam tragajući da postoji jedan neiscrpni, jedna živa neiscrpna scena upravo u Južnoj Americi. I zapravo kad malo bolje razmislite zašto se pojavljuje neki umjetnički izraz na određenom mjestu, pojavlja se tu, tamo, sad tu. Uvijek je to vrijeme i prostor dosta važno i na neki način određuje i način na koji će umjetnici reagirati. To je naprosto datost. To su samo činjenice. Pred kraj našeg razgovora, gospodine Labroviću, samo jedno pitanje. Zašto je primarni medij vašega performiranja, recimo to tako, vlastito tijelo? Pa zato što je uvijek je sa mnom, jel? Dakle, pa onda nekako dakle, ne traži nekih drugih tehničkih uvjeta. Naime, ja sam krenuo negdje 2000. baviti se s ovim, tada sam već imao 35 godina i u to vrijeme sam bio u Sinju, i bio sam nezaposlen. Znači, način, ono s čim sam ja mogao računati, a onda vjerojatno način na koji radi, je bilo vrlo malo toga, znači osim tijela, a s druge strane, niti naše, ne znam, produkcijski uvjeti vrlo često nisu na nekoj zavidnoj razini da nam nude neke druge mogućnosti. S treće strane, ja moram priznati neku svoju osobnu, recimo to tako, sudbinsku zakinutost. Dakle, ja nemam nekih talenata za slikarstvo, barem mi do sada nisam otkrio, ili kiparstvo, ili neke klasične umjetničke dakle, forme. I onda, evo, dakle, pa ono što mi je ostalo... Pa se onda okrenuti onome što najbolje poznajem. Što čovjek ima. Odlično. Hvala vam lijepa. Gong će sutra označiti početak, onaj barem simbolični gong, početak 16. Performance Art Festivala u Osijeku, a vi, drage dame i gospodo, ako volite ovu vrstu umjetnosti, svakako dođite i pogledajte što su to performeri pripremili za ovaj 16. po redu. Dame i gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, toliko za ovaj TV koktel. Družimo se za tjedan dana ponovno, a kako bismo bili što sadržajniji i svrsishodniji za vaše povjerenje s druge strane ekrana, kolega Toni Bukić i ja ćemo odmah krenuti dohvatiti prvu kapljicu sa izvora sadržaja za novi TV koktel. Vi ostanite i dalje uz Osječku televiziju.